Evo, malo prije ste spomenuli ove neke događaje u posljednje vrijeme, pa evo kažete i nam. Pa ništa, evo, to je ružno, to ja sam roditelj, imam djecu i ja sam neki dan, onda sam bio mladi kada rekao da nije lako danas biti mlad čovjek iz puno razloga. Danas su mladi izloženi raznim utjecajima, tim svojim izlascima i osobno mi je žao i strahuješ svaki put kad su ti djeca vani da se od prometa nezgoda do nekakvih drugih ekscesa kao što je ovaj slučaj gdje je ovaj momak maturant stradao malo pod nekakvim čudnim okolnostima, ali u svakom slučaju osuđujem takve stvari i smatram da smo svi odgovorni za bilo što se u širokom vrijeme dogodi, od nas roditelja do ustanova i institucija koje djeluju u širokom vrijeme i trebamo raditi da bude što manje takvih slučajeva. A u konkretnom slučaju nema tu, slušao sam i pratio kroz medije i nema se šta reći, jednostavno da institucije rade na tom da se rasvijetli taj slučaj, da bi u buduće se što manje takvih stvari događalo. Hoćete li vi reagirati na neki način, možda poduzeti neke korake da se što prije otkrije? Pa ne mogu ja izravno nikakve donijeti odluke da ja sad vršim pritisak. Kažu, sudstvo je neovisno, neovisna je policija, neovisna je svaki neovisno, tako da ja nemam šta sad kroz svoje djelovanje političko. Naravno da ću tražiti objašnjenje od nadležnih institucija zašto se to nije brže, jer se moglo brže reagirati da ne bi došlo do nekakvih uzbunjujućih informacija i dezinformacija i svega i svega.